ja nisam bio osobno na sastanku, ali tim se bave nadležni gradski uredi. Ono što znamo jest da još od 2010. se produžavala. 2010. je znači bilo zabranjeno držanje domaćih životinja na taj način u gradu Zagrebu, pa se odgađalo primjena te odluke dobrih više od 10 godina. U tom smislu više odgađanja odluke nema. Bilo je i mogućnost isto tako nuđena za određenu financijsku pomoć za preseljenje tih farmi od strane grada Zagreba. Neki su to vlasnici farmi odlučili se za tu financijsku pomoć i izmjestili svoje farme, neki nisu. Neki su to napravili i bez financijske pomoći grada Zagreba kasnije. I u tom smislu sad je ostalo samo 8 farmi, tako da će to gradski ured nadležno rješavati. Molim? Doista te pravne situacije ne znam. Evo. Ali u svakom slučaju odluka je na snazi i oni kršenje te odluke se neće tolerirati.